Jedan si od igrača koji nije putovao do Hrvatske, kako bi došao na ovo okupljanje već direktno iz Italije ovdje u Sloveniju, za početak kakvi su dojmovi ovdje u Portorožu, kako je sve to s ekipom? A da, došao sam direkt e, sa, sa vozom, ali ovaj evo tu smo se sad smo se jučer. E, stvarno ono e, lijep smještaj, e, lijepo mjesto i mislim da imamo sve da odradimo ovaj turnir kako Bog zapovida, eto. Određivali ste jučer i prvi trening ovdje u Kopru. Dio ekipe je već nakon desetak minuta istrčavanja otišao natrag u hotel, a ostatak je ostao trenirati. U kojoj si ti skupini bio? Ja sam bio u ovoj drugoj koja je išla odmah u hotel. Malo smo otrčali regeneracija jer igrali smo jučer, prekjučer i prije tri dana. Tako da smo malo odmorli, eto Danas smo svi na okupu i da se krenemo igravati za Portugalce. Pred vama je, odnosno za vama je i utjekuje možda i najbolja sezona u vašoj karijeri, serija A, standardan stoper u speciji. Portugalci su nam prvi protivnici. Na ovom preliminarnom popisu imamo dva igrača Milana s kojima ste se sigurno susretali, loti i Leao. Što nam možete reći o njima? Pa da, sigurno da je to jedna od boljih mojih sezona. Nije ih bilo baš previše, ali ajmo reći da je super. Da, s njima sam se susreo prije 3-4 tjedna. Igrači su jako potkovani tehnikom tako da, i brzinom, tako da trebamo biti jako oprezni jer Leao isto jako je jako brzi igrač, jako stoper sam već imao priliku igrati pred dva put. Tako da ako si skoncentriran, ako ga čuvaš, mislim da neće biti problema. Eto. Općenito, gledajući utakmicu Hrvatske i Portugala koja nam je prva, kolika je važnost tog prvog susreta u jednom ovakvom turnirskom natjecanju protiv tako jakog protivnika? Mislim da trebamo biti skoncentrirani svih 90 minuta i više jer mislim da je ta prva utakmica najvažnija. Se ovisi kako ćeš krenuti u turnir tako da eto mi ćemo dati sve od sebe da krenemo što bolje možemo. Smjestili ste se napokon evo, prošle prvi 24 sata ovdje u Sloveniji kako to sad sve izgleda, kako su prvi utisci. Pa utici su jako dobri, u jednom jako lijepom hotelu smo, u ambijentu, sve vrijeme nam je isto tako lijepo, puno je toplije nego u Zagrebu gdje sam se prije nalazio, tako da za sad je sve dobro. Počeli ste se skupljati, ima tu starih poznanika koje je evo, život i karijera razasula po Europi, kako to sad izgleda nakon dugo vremena kad ste opet svi zajedno? Pa izgleda, izgleda jako dobro, evo, bili smo baš malo prije družili se prilika u pričali, ili to kako je kome gdje, tako da lijepo se uvijek vidjeti sa igračima koji smo se prije družili. Dosta nas smo zajedno prošli već kroz tu prijašnje reprezentacije, tako da jako lijepo. Ima li kakva razlika između ove generacije i one od prije dvije godine čiji si također član bio koja je igrala Europsko prvenstvo u San Marino? Pa ja sam tvrdio i tvrdim i da je možda eventualno prošla generacija što se tiče igračkog dijela neki su individualno možda bili, ajmo reći kao na nekim fazama kvalitetni, ali usudio bi se reći da ipak tu vlada po meni malo bolja atmosfera i mislim da što se tiče tog timskog dijela bolje i vjerujem da ćemo napraviti bolji uspjeh i bolji rezultat. Prvi trening je odrađen, do duše po hladnom i mračnom vremenu u Kopru. Pola ekipe je odradilo pravi trening, pola je lagano, laganim tempom se regenerirala. Gdje si ti bio, kako je tebi bilo? Ja sam bio u svojoj regeneraciji, pošto pa smo mi jučer igrali, tako da treba se sad dobro pripremiti za na dolazeće utakmice i vjerujem da ćemo biti spremni i vjerujem da ćemo odraditi to sve kako treba. Naravno, kvalifikacije nisu pravi sud svemu ovome, ali i Portugal, i Engleska i Švicarska imali su fenomenalan niz u tim kvalifikacijskim skupinama. Za početak nam dolaze Portugalci. Jeste li malo pogledali kakvi su što mogu, što vi možete? Što se tiče neke analize, mislim da je Stožer to odradio. Mi nismo koja ekipa još sve to prošli, ali naravno, mi se svako pojedinačno vidio koliko su kvalitetni, koje kvalitetne igrači igraju i koliko su je dobra ekipa, isto koji Englezi i Švicarci. Ali isto tako tvrdim da smo mi stvarno jedna dobra, dobra ekipa i vjerujem da možemo, možemo pobijediti svakoga ako budemo pravi.